Hej, znate li da u svakom mjestu u kojem živimo postoje posebna mjesta koja služe svim ljudima? Ta mjesta se zovu javne ustanove. Javne ustanove su tu da nam pomognu u svakodnevnom životu. One brinu o našem znanju, zdravlju, sigurnosti i zajedničkom životu. Svi ih koristimo i zato je važno da ih poštujemo i čuvamo. Jedna od najvažnijih javnih ustanova je škola. Unutar škole nalaze se učionice, hodnici, biblioteka i sala za tjelesni odgoj. U učionici učimo nova znanja, slušamo učitelje i učiteljice i zajedno rješavamo zadatke. U školi upoznajemo prijatelje i učimo kako da budemo strpljivi, pošteni i spremni da pomognemo drugima. Škola nije samo mjesto učenja, već i mjesto gdje rastemo kao ljudi. Kada se razbolimo ili povrijedimo, pomoć nalazimo u domu zdravlja ili bolnici. Unutra se nalaze čekaonice, ordinacije i hodnici u kojima rade doktori i medicinske sestre. Oni nas pregledaju, savjetuju i pomažu da ponovo budemo zdravi. Dom zdravlja je mirno mjesto gdje ljudi dolaze po pomoć i gdje se brine o zdravlju svih građana. U vatrogasnoj stanici vatrogasci se pripremaju za svoj važan posao. Unutra se nalaze garaže za vatrogasna vozila, prostorije s opremom i mjesta za odmor. Vatrogasci pomažu kada dođe do požara, poplava ili drugih opasnosti. Oni su uvijek spremni da pomognu ljudima i da zaštite živote i imovinu. U policijskoj stanici rade policajci koji brinu o sigurnosti ljudi. Unutra se nalaze kancelarije, hodnici i prostorije za razgovor s građanima. Policija pazi da se poštuju pravila, da saobraćaj bude siguran i da se ljudi osjećaju zaštićeno. Njihov posao pomaže da u našem mjestu vlada red i mir. Biblioteka je javna ustanova puna knjiga. Unutra se nalaze police s knjigama, stolovi za čitanje i mirni kuci za učenje. U biblioteci čitamo, učimo i maštamo. Knjige nam pomažu da upoznamo svijet i naučimo nove stvari. U općini rade ljudi koji brinu o našem mjestu. Unutra se nalaze kancelarije i sale u kojima se razgovara o važnim pitanjima. U općini se odlučuje o ulicama, parkovima, školama i drugim javnim ustanovama. To je mjesto gdje se brine o zajednici i životu svih građana. Parkovi i igrališta su također dio javnih ustanova. To su mjesta gdje se igramo, odmaramo i družimo s prijateljima. Važno je da ih čuvamo, da ne bacamo smeće i da pazimo na prirodu. Javne ustanove postoje zbog svih nas. Kada ih poštujemo, čuvamo i pravilno koristimo, pokazujemo da brinemo o svojoj zajednici i svojoj domovini. Vidimo se!